Svet Ilija prorok okupio je brojne vjernike u župi Kandija kod Bugojna. Ovakvi prizori svjedoče kako je na ovim prostorima prisutna živa vjera župljana. Svetu misu predvodio je dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović. Na poziv nadbiskupa Tome i župnika ovdje u Kandiji slavili smo Svetog Iliju. Ilija je veliki prorok, veliki svetac koji nam evo pokazuje što znači dati svoj život u službu Gospodinu i razlikovati da se srce obrati Gospodinu, ojača vjera, što su to idoli, a ko je pravi Bog. Evo njegov ime i znači Jahve, Gospodin je pravi Bog. Već tradicionalno za Ilindan u Bugojno dolazi ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman. Kazao je kako rado dolazi jer je ovo kraj njegovog oca. Sastao se s političkim dužnosnicima Bugojna s kojima je razgovarao o budućnosti ovog kraja. Doista vidimo Bugojno kao jednu multikulturalnu minijaturu, da se riješe ona tragična nasljeđa, a to je pitanje nestalih osoba, da se unaprijedi upravo suradnja u tom smjeru. Hrvati u Bugojnu moraju imati sve ono što imaju i Bošnjaci, pa tako i školu u kojoj bi se odvijao nastavni program prema hrvatskom jeziku, kazao je ministar. Nije segregacija ako postoji dvije škole, jer postoje dva nastavna programa. Naravno, tako da ovog trenutka to su, čini mi se, jedni od nekoliko pitanja koje je potrebno riješiti i naravno vidjeti mogućnost da se vrate neka imena ulica po hrvatskim književnicima, na primjer, što je zapravo jedna zajednička baština i mislim da bi to bila jedna dobra gesta. Predsjednik općinskog vijeća Bugojno nije optimističan da će jednog dana Hrvati Bugojna moći se školovati na svom maternjem jeziku. Što se tiče položaja Hrvata na području Bugojna, nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan ni sa suradnjom sa lokalnom SDA koja je vodeća. Pogotovo u zadnje vrijeme ti su odnosi malo zahladili, jer ponekad ne možemo razumjeti zašto nam usporavaju neke stvari. Evo recimo, trebamo školsku zgradu da bi školu koja radi po hrvatskom planu i programu imali gdje smjestiti. Da ne postoje, kako oni kažu, dvije škole pod jednim krovom. To su dva pravna subjekta, to nisu dvije škole. Hrvati Bugojna vole svoj kraj. Povratak je kasno počeo poslije rata. U župu Kandija povratak je počeo tek 2000. godine. Od tada pa do 2002. bilo je oko 7000 Hrvata. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju Hrvatima iz BiH omogućio je lakši odlazak u europske zemlje koji su svoj kraj napustili uglavnom zbog političke nestabilnosti i nedostatka radnih mjesta. Danas u Bugojnu živi tek oko 2500 Hrvata.